Dva dobra susjeda, grad Jastrebarsko i općina Črnomelj, u suradnji s projektnim partnerima, osmislili su prekogranični turistički proizvod, kultura, koja kulturnu baštinu prikazuje na potpuno drugačiji način. Ture su to po 13 atraktivnih lokacija u Jaski i 15 u Črnomlju, uz stručno vodstvo turističkog vodiča, u društvu poznatih povijesnih likova koji su nekoć ovdje živjeli. Možete ih proći uz pomoć turističke karte na hrvatskom, slovenskom i engleskom jeziku, a dostupne su vam i putem mobilne aplikacije Kultura, koja vas vodi uz GPS navigaciju. Aplikacija Kultura ima i bonitetnu karticu kojom skupljate bodove, koje zatim mijenjate za razne popuste kod najboljih lokalnih ponuditelja u Jaski i Črnomlju. Osmišljena je posebna tura Kultura i omogućena lakši pristup lokacijama za osobe s tjelesnim invaliditetom. Projekt ima i važan investicijski aspekt. U Jastrebarskom su uređeni turističko-informativni centar za posjetitelje i postavljen paviljon u perivoju dvorca Erdodi, dok su u Črnomlju obnovljene ulice u povijesnoj gradskoj jezgri i postavljena stalna izložba Riznica Črnomlja. Projekt Kultura pokazao je da su granice samo linije na karti koje se zajedničkom suradnjom brišu, a Jastrebarsko i Črnomelj primjer su svim drugim manjim gradovima kako promocijom kulturne baštine u suradnji s izvrsnom gastronomijom postati nezaobilazno mjesto svakog putnika. Dođite i uvjerite se, baština Jaske i Črnomlja također može biti cool za sve.